Stavi svjetlo i šivaj, brate, pa da vidimo. Pozdrav dragi ljudi, dobar dan, ja sam Mato Topić, dobrodošli u 7. vlogolipanj. Iskreno, kada prijeđem sad 10. vlogolipanj, kroz par dana bojim se kako ću ja to s prstima iskombinirati, ali vjerujem da svi možete čuti ono što govorim, tako da neće biti od neke velike životne važnosti ako prestajem ovo s prstima kao pokazivati. Šta ima, jeste dobro? A ja sam isto dobro, danas sam radio, mislim koji svaki dan, ništa specijale. 7. dan za redom snimam, 7. dan za redom se s vama družim i mogu reći da uspijevam nekako, nije baš jednostavno svaki dan imati pripremljeno nešto, zato ja iz tog razloga dolazim pred vas nepripremljen. Iskreno, evo, koji svaki dan pola sata prije nego krenem snimat razmišljam o tome o čemu ću vam govoriti, što je ono što ću s vama podijeliti. I danas sam odlučio da podijelim s vama najveći dobitak koji sam dobio u životu. Sad ne znam iskreno da li ste vi spremni za to ili niste, ali mislim da je ok da podijelim to s vama. Šta god da misliš? Ne znam. Šta da ti kažem, da li ćeš pogoditi? Pa sad ovo, šta sam dobio? Je skužio? Nisi, ja ću još jednom. Pazi šta sam dobio. Znaš kako ima onaj poznati tiktoker, crnac, onaj neki, ne znam točno kako se zove, i onda kad god je nešto nelogično, neki glupi video, onda on snimi kao logični video i onda on bez jedne riječi samo ovak pokaže. Tako ja tebi sad pokazujem, danas malo ga kopiram, sorry frendo, nemoj se naljutit. Znači dobio sam život. Kako je to lijepo, a? Ajde dođi da te zagrabim, ajde dođi. A šta si ti dobio? Šta kažeš, a? I ti si dobio život. Dakle, ovo ne može biti retardiranije, Mato popi kavu, daj malo nekog ruma da stavim, da se saberem. Slušaj me sad ovako, nisam mogao zapamtiti brojku, pošto sam malo danas neki zbunjen. Između 50 i 250 milijuna spermija ulazi u vaginu. Nemoj prekinuti ovaj video, slušaj, govorim samo činjenice, dakle to je život, to je priroda, nije to ništa neprikladno. Jučer sam govorio o pornografiji, o štetnostima pornografije, možda nije sad prikladno da odmah danas ovo spominjem, ali to je jedna činjenica. Dakle, između 50 i 250 milijuna spermija, ti kao mali punoglavac pobjedio si. Ušao si brate, gdje si ušao, nemam pojma. Uglavnom ne znam gdje si ušao, ali plivao si prema nekom cerviksu. To je neki naziv, šta ja znam, brate, nikad čuo. Mislim, čuo sam, ja sam to i pisao čak o tome, ali sad mi to ništa ne govori u glavi. Nakon toga si se probijao vamo tamo protiv sila gravitacije, lijevo desno, do samog grla maternice. I ti si se probijao kroz te neke razne puteve, kroz neke razne tunele koji su bili puni zamki i prepreka, da se razumijemo. I ti si pobjedio. Čekaj, moguće neko mi buši tamo iznad, znači ometa me maksimale, ali nema veze, preživit ćemo mi ovo i gore smo preživjeli. Dakle, kad si prošao kroz sve te zamke i prepreke, ti si začet valjda u tom trenutku, šta ja znam, brete, ne bi se htio miješati sada nikom zamjeriti, ali ti si začet. Začećem počeo je tvoj život. Živio ti sada, u prevedenom značenju dobio si na lotu. Izazivaš me da ti kažem, halo, slušaj me, mamlaze, klipane. Neću ti to reći, ali mi dođi da ti kažem. Da se malo ošamariš, prvo dezinficiraj ruke, pošto je korona i to, pa se malo ošamari i zapitaj se, jesi ti svjestan da si ti živ? Zato, kume moj i kumo moja, izađi danas van. Nemoj izaći zapravo ni van, aj izađi van. Aj ne moraš, aj možeš. Prošeći. Aj malo zastani ovako, zatvori oči. Dobro, nemoj sad baš pred ljudima, ali će stvarno smatrati da nije nešto u redu s tobom, ali i brigati. Dopusti da osjetiš vjetar u kosi. Dopusti, ako nemaš kosu, nema veze, vjetar u čelu, u nečem. Dopusti da čuješ cvrkut ptica. Dopusti da tvoj pogled ne gleda stalno u neke tehnologije, gluposti, već da tvoj pogled primijeti lijepo nebo, lijepi oblak, da primijeti neki lijepi cvijet. Ne moraš ti biti odmah cvjećar ako primijetiš cvijet. Možeš ga ovak primijeti, znaš, ako nisi znao, čisto da znaš. Život je lijep. Nije život samo lijep, život je nekad i težak i ovakav i onakav, ali život je lijep, pa čak i u onoj određenoj mjeri u kojoj dopustimo da to primijetimo. I zato sam ti cijelo vrijeme govorio sada da bi te uštipnio, zagrlio bi te, ne znam šta da ti napravim, malo da te otrijeznim. Da primijetiš kako je život lijep,
da zahvališ na daru života. Da li si ikad rekao Bogu, Bože, hvala ti na daru života, hvala ti što postojim, hvala ti što si mi podario da živim, da udišem ovaj zrak. Je, onečišćen svakakav je ok, ali da udišeš zrak. Kako je lijepo biti ovdje na zemlji. To je naš život. Padanje, dizanje, trčanje, pa se onda spotakneš negdje, pa kao padneš, pa kao malo nešto krvariš, pa onda primijetiš da ti je potreban i drugi da ti pomogne, da ne možeš sam, a onda opet si radostan, onda opet shvatiš, ok, jesi radostan si, ali nije opet to ni to, ako ne možeš tu radost podijeliti s nekim. Dakle, vidimo da smo na jedan način i ovisni jedni o drugima, da smo jedni drugima potrebni. I danas ti želim reći, brate, zavoli život, progledaj. Po ovom videu želim da počneš malo više primjećivati one lijepe stvari. Današnji svijet zatrovan je svime i svačime. To je istina. Ali nije na nama da konstantno svoju energiju, svu svoju snagu usmjeravamo na crnilo, već da usmjerimo svoj pogled prema svjetlu, prema dobru. Ma ako je katastrofa sve oko tebe, bolesti, svađe, gluposti, ovo ono, ma brate, ti udri kontru na maks. Na maks. Neko ima možda psa Maksa, ali to ne govorim o tome, već govorim maksimalno udri kontru. Da je sve oko tebe crno, ma brate, stavi si u džepove 15 lampi ako treba. Možeš i bljeskalicu paliti na mobitelu, znači svjetlo. Sad ćemo paliti, znači šetaj. Sad ću ti ja pokazati šta si ti. Ovo si, brate, ti. Svjetlo. Oko tebe je sve mračno, ok, ima smisla zato što danas je puno toga u banani. Ali rođo, napuni bateriju, odi u crkvu, napuni prvo malo bateriju, odi malo u prirodu, malo porazgovaraj sa onim koji je svjetlo. Onda, brate, lagano, ovo neka bude tvoja značka i tvoja marka koju nosiš. Dakle, ne boj se onda mraka. Ti gdje budeš išao, tamo neće biti mraka, tamo neće biti sjena, tamo neće biti bojazni. Zašto? Zato što u sebe ćeš nositi svjetlo. Ako je ovo svjetlo slabo, ha brate, još jedno stavi, pojačaj molitvu, pojačaj ovo, pojačaj ono, ajmo i drugo svjetlo. Lagano, znači, hodaj ovako kroz svijet. Znači sa svjetlom. Ti gdje dođeš, tamo će biti svjetlo. Zašto? Zato što ćeš svjetlo imati u sebe, zato što si napunio svoje baterije. A kada ti nisi napunio svoje baterije, kada si prazan, kada se hraniš crnilom, kada se hraniš izmetom koji nam se konstantno, svakodnevno servira, šta ćeš onda? Onda su tvoje ruke prazne. Kad dođeš u mrak, ti ćeš postati dio mraka. U današnjem svijetu su potrebni ljudi svjetla, ljudi dobra, ljudi ljubavi. Nije ljubav neka lagana, onako srcedrapajuća riječ. Ljubav je za najveće i najjače herojčine ikada. To budi. Odi, naoružaj se i rođo ovako kroz svijet. Ovako, brate, gdje god dođeš, ne bojiš se više mraka. Ne bojiš se više šta će biti u životu, kako će biti, da li će biti ovo, da li će biti ono, da li je mračno, da li će biti najgore razdoblje ikada, 21. stoljeće, 22. Šta ja znam, bre? Ti imaš u sebe svjetlo, ne bojiš se ničega. Nema straha, nema labavo i samo jako. Nemoj da te čujem više da kukaš. Nemoj da te čujem više da očajavaš, da je ovako, onako, joj, sve je ošlo. Šta sve je ošlo? I da svi odu, ti nemoj otići, brate. Kažu loše razdoblje, joj, generacije su se promijenile, ljudi su ovakvi, onakvi. Kakav si ti, brate? Hajde, budi faca, stavi svjetlo i šivaj, brate, pa da vidimo kako će mrak i koliko će i šta će. A hoće, dakle, ništa. Zašto? Zato što si se naoružao. Zato što si kontra svega toga. Tog danas u svijetu fali. Zašto fali? Zato što smo lijeni, zato što očajavamo, zato što gledamo crno. Više nema crnila, rođo. Danas s ovim videom sjećamo sve te neke crne, glupe misli, gluposti. Nemoj ništa čekati, nećeš ništa dočekati. Kažu ko čeka taj dočeka, pa nije, rođo, u većini slučajeva tako. Ko čeka taj ne dočeka ništa. Taj istrune, taj opjesnjavi. Jesi tako kaže, ne znam, red. Ali rekao sam kako sam rekao. Ozbiljan sam. Dakle, šta ovo? Dakle, kada? Sada. Aj sa mnom. Aj nemoj da idem sam, brete. Imam samo ove dvije bljeskalice, možda će mi trebati punjač nešto. Ponesi da mi pomogneš. Da ponesi svoje neke aparate. Idemo kontra mraku, kontra svakoj sili. Jel tako kaže Torcida, nemam pojma, ali svaka čast, tako kaže. Svaka čast, prijatelji. To bi, dragi moji, bilo sve. Nisam puko, nisam ništa pio, nisam ništa konzumirao. Malo me danas opalilo, evo ovako kroz slike. Da pokušam dočarati stvarnost kako ja gledam i govoriti o tome da je zaista danas moguće. Da mislim da je nemoguće, ne bi zapravo ništa od ovoga ni pokretao, a želim u tome ići s vama, korak uz korak, ne želim u tome ići sam na koncu i ne mogu ići sam. Zato molim vas za podršku i da podijelite video s kime god možete.
I ja vam se zahvaljujem i veselim se zato što vjerujem da je sve ovo početak jedne velike priče i da ćemo zajedno truditi se raditi na boljitku našeg društva, na boljitak ove naše zemlje, jer znam da tu nismo bez razloga, već smo sa razlogom. Logično. Aj bok, idem sad stvarno, idem.